trenutak svakog hodočašća u svetu zemlju. Peta postaja. Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. I prisile nekog prolaznika koji je dolazio s polja, Šimuna Cirenca, oca Aleksandrova i Rufova, da mu ponese križ. U blizini crkve Svete Marije od Boli, Franjevačka kapela označava mjesto na kojem je Šimun iz Cirene, običan čovjek, možda stranac, možda na putu kući na kraju dana obilježenog teškim poslom, prisiljen na se uzeti križ, te tako podijeliti teret s Isusom. U otajstvenom naumu Božijem, Cirenac je slika brižnog bratskog sudioništva, kao što poučava i Sveti Pavao. Nosite bremena jedni drugih i tako ćete ispuniti zakon Kristov. Sedma postaja. Isus pada drugi put pod križem. Ja sam ispružen u prašini, daj mi život kako si obećao. Via Dolorosa postaje sve teža, uspon sve strmiji. Malena Franjevačka kapela označuje mjesto na kojem se spominjemo drugog Isusova pada pod težinom križa. Muškarci i žene različitog porijekla, dobi, jezika i životnih navika u tome križu vide teret vlastite svakodnevnice na putu vjere. 11. postaja. Isus je pribijen na križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si sa svojim svetim križem otkupio svijet. I dođoše na mjesto zvano Golgota, što u prijevodu znači lubanja. Ponudiše mu vino izmiješano s mirom, ali on odbije. Zatim ga razapeše. Bijahu oko 3 sata kad su ga razapeli. Isus reče, Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Ti trenuci, taj prostor, između Golgote i groba, vrijeme su i mjesto gdje je jednom zauvijek ostvareno naše spasenje. Iz Nazareta, gdje je Isus po Duhu Svetom začet u krilu Djevice Marije, stigao sam u Jeruzalem, gdje je trpio pod Poncijem Pilatom, razapet, umro i pokopan. Ovdje, u bazilici Svetoga groba, klečim pred mjestom njegova ukopa. Evo mjesta kamo su ga položili. Evo toga mjesta. To je najsvetije mjesto kršćanstva, mjesto prema kojemu se, još i prije polaska, upravljaju naši koraci. Vjera u Kristovo uskrsnuće koja hrani naš životni put, koja ponekad posrće, ali ovdje jača i nalazi novi zamah. Vojnici tada uzeše Isusa i on, noseći svoj križ, iziđe na mjesto zvano Lubanja, a hebrejski Golgota. Uz zapadni brijeg i brdo Morija postoji još jedan, Golgota. Golgota je izvan nekadašnjeg zida. Sjećate se, kad je Krist razapet na Golgoti, ona je bila izvan grada. Morala je biti izvan grada jer se prema židovskoj tradiciji čak i danas ljudi ne sahranjuju unutar zidina, nego vani. Istražujući u ovom dijelu grada koji je obilježen zdanjem Svetoga Kristova groba,
Arheolozi su na okolnom tlu otkrili jedan veliki kamenolom. Jedna od tih stijena je i Kalvarija, koju mi obično smatramo brdom. Iako je riječ o stijeni koja se izdiže usred kamenoloma. Di pietra. 135. godine, kada je Hadrian ponovno utemeljio grad, on je i topografski promijenjen, a mjesto svetoga groba oduzeto je kršćanima, pokriveno naslagama zemlje i pretvoreno u pogansko svetište. Zaštićenost pod rimskim hramom pridonijela je očuvanju svetih mjesta, koja su ipak ostala znana kršćanima, sve do 4. stoljeća, kad Konstantin daje da se sruše poganske zgrade i očisti teren. Isti car odlučuje izgraditi veličanstveno i slavno zdanje koje je posvećeno 335. godine. Od povjesničara, ali i iz ostataka koji do danas postoje, otprilike znamo kako je mogla izgledati Konstantinova građevina. Sastojala se od tri dijela. Prvi dio bila je velika bogoslužna dvorana za slavljenje Euharistije, za okupljanje velikoga mnoštva, a zvala se Martirium. Hodočasnica Egerija kaže, uz to mjesto je gospodin umro. Drugi dio, koji se zvao Anastazis, što na grčkom znači uskrsnuće, uzdizao se nad grobom. Kalvarija se međutim nalazila u središtu, u dvorištu zvanom Triportik, jer je taj trijem imao tri krila. Od staroga Konstantinova sjaja danas je vidljivo prilično malo. Budući da možda ni jedna građevina nije kroz povijest doživjela tolika razaranja i obnove. Sveti su grob oštetili Perzijanci 614. Obnovio ga je monah Modest, a 1009. godine razorio ga je sultan El Hakem, nazvan Ludi. Današnji oblik građevine potječe od obnove što je izveo bizantski car Konstantin Monomah 1048. A potom i križari koji su krajem 11. stoljeća ovamo došli kako bi obranili Kristov grob. Martirion nije nikada obnovljen. Do danas je ostala jedinstvena zgrada koja uključuje sveta mjesta, unatoč očitim znakovima vremena i oštećenjima prouzročenim požarima i potresima. Od 14. stoljeća Franjevci imaju dozvolu da se nastane i služe u ime Katoličke crkve unutar svetišta skupa s pravoslavnim Grcima, Armencima i Koptima. Nad tim su pravom imali neograničenu vlast sultani, isprva iz Kaira, a potom iz Carigrada. Sve do danas upravljanje i održavanje svetoga groba uređeno je statusom quo iz 18. stoljeća, čvrstim odredbama koje propisuju suživot raznih zajednica. Nalazimo se u središtu kršćanskog svijeta. Zapadni kršćani nazivaju ovu crkvu Bazilikom svetoga groba, dok je Grci zovu Bazilikom uskrsnuća. Ovdje je Krist umro i uskrsnuo. Umro je za naše grijehe i uskrsnuo poradi našega opravdanja, te nas sve poziva na obraćanje. 5 metara iznad poda bazilike uzdiže se Kalvarija, stijena Golgote na kojoj svaka stranica svetoga pisma nalazi svoje ispunjenje. Gore vode strme stube. S desne strane, kapela za koju se brinu Franjevci časti spomen na 10. i 11. postaju križnog puta. Isusa svlače i pribijaju na križ.
Tada ga razapeše, razijeliše među sobom njegove haljine, bacivši za njih kocku, što će tko uzeti. A bijaše treća ura kad ga razapeše. Bijaše napisani natpis o njegovoj krivnji, kralj židovski. Ovdje je križ, drvo života koje donosi plod. Ovdje je krst, ona zmija što je Mojsije uzdigao, te liječi rane čovječanstva. Ovdje Krist okrunjen trnjem skida prokletstvo sa zemlje. Skida to trnje kako bi nam donio blagoslov. Za desnu kapelu, utemeljenu na svetoj stijeni, vidljivoj sa strane oltara kroz staklene ploče, brinu se pravoslavni Grci. Srebrni krug s otvorom u sredini označava mjesto gdje je bio uzdignut križ. S desna se pokazuje neobična usjeklina kakva je, po evanđeljima, nastala kad je Krist umro. Isus opet povika iza svega glasa i ispusti duh. I gle, zavjesa se hramska razdrije na dvoje, od ozgor na dolje. Zemlja se potrese, pećine se raspuknoše, grobovi otvoriše i tjelesa mnogih svetih preminulih uskrsnuše. A kad satnik koji stajaše prema njemu nasuprot vidje kako Isus izdahnu, reče: zaista, ovaj čovjek bijaše sin Božji. Kapela nad Kalvarijom čuva okomitu raspuklinu na goloj stijeni, čašćenu od prvih kršćana kao znak Adamova groba koji je, prema istočnoj ikonografiji, prvi čovjek kojega uskrsli izbavlja iz vlasti smrti. Poznato je da Židovi vjeruju da je na mjestu zvanom Lubanja, Golgota, pokopano tijelo Adamovo, jer kako u Adamu svi umiru, tako i u Kristu mogu svi i uskrsnuti. To je zasigurno osobito važan teološki nauk u kršćanstvu koji je putem svetih mjesta našao svoje uobličenje. Uz mali oltar posvećen na spomen Gospe žalosne, spominjemo se 13. postaje. Isusa skidaju s križa. Kada dođeše do Isusa i vidješe da je već umro, ne prebiše mu goljeni, nego mu jedan od vojnika kopljem probode bok i odmah poteče krv i voda. Onaj koji je vidio svjedoči da i vi vjerujete. Crvenkasti kamen s blagim bijelim žilama na ulasku u baziliku podsjeća na pomazanje što su ga, nakon što su dobili Isusovo tijelo, učenici izvršili prema židovskim običajima. Tada Josip iz Arimateje dođe i skine Isusovo tijelo, a dođe i Nikodem, te poviju tijelo u povoje s miomirisima, kako je u Židova bio običaj za ukop. A na mjestu gdje je Isus bio razapet, bijaše vrt i u vrtu novi grob, u koji još nitko nije bio položen. On je dakle, jer grob bijaše blizu, položiše Isusa. U Isusov grob, s lukom nad grobnom klupom, ulazilo se kroz vestibul usječen u stijeni i zatvoren okruglim kamenom. Za Konstantinove obnove, grob je izoliran od ostatka brijega i uključen u kapelu u središtu veličanstvenog kružnog mauzoleja Anastasis. Božanski spomenik, gdje je jednoć anđeo obasjan svjetlom svima donio radosnu vijest o obnovi ostvaranoj u Spasitelju. To je prvi spomenik što ga je carsko veličanstvo uresilo sjajnim stupovima i mnogim ukrasima, odajući tako čast
časnome grobu. Ova je kapela tijekom stoljeća podijelila tešku sudbinu ostatka Konstantinove crkve. Sve do obnove, što su je početkom 19. stoljeća izveli Grci u tadašnjem stilu turskoga baroka. Dva susljedna potresa dovela su do dodatnih učvršivanja, nažalost neprimjerenih, te se i danas valja nadati konačnom uređenju. Sjajan korak u tom smjeru napravljen je nedavnom obnovom kupole, što su je zajednički izveli Armenci, Grci i Katolici. Josip uze tijelo, poviga u čisto platno i položi u svoj novi grob koji bijaše isklesao u stijeni. Dok otrlja veliki kamen na grobna vrata i otiđe. Časni grob koji je od sutona u petak do nedjeljne zore gostio tijelo Kristovo povijeno u platno, obložen je dragocjenim mramorom. To je najrječitiji znak novoga dana što ga je Krist započeo. Teški je kamen odgurnut. Grob je otvoren. Ništa više nije kao prije. Ne bojte se. Znam koga tražite, Isusa raspetoga. Nije ovdje. Uskrsnuo je kako je rekao. U malenoj anđelovoj kapeli, koja predstavlja predvore Kristova svetog groba, u malom se mramornom spremištu časti komadić kamena na koji je sjeo Božji glasnik. Pred kapelom stari kanonički kor djeluje križara. Danas je poznat pod imenom Katolikon i pripada Grcima. Zauzima prostor na kojem je stajao Konstantinov triportik i dio Martiriona. Oko novoga groba Josipa iz Arimateje u vrtu, Magdalenin plač pretvorio se u vazmenu radost kad je prepoznala uskrsloga Isusa. Kaže joj Isus, Mario, ona se okrene, teče mu na hebrejskom, Rabuni, što znači učitelju. Kaže joj Isus, ne zadržavaj se sa mnom, jer još ne uziđoh ocu, nego idi mojoj braći i javi im, uzlazim ocu. Ode dakle Marija Magdalena i navijesti učenicima, vidjela sam gospodina. Ovdje se spominje poziv i poslanje svake kršćanske žene. Marija Magdalena, jedna žena, bila je prvi svjedok uskrsnuća. Crkveni oci nazvali su ovu ženu apostolicom apostola. To je poziv svake kršćanske žene, navještati nasljednicima apostola, pa i biskupima, da je Krist uskrsnuo, da je Krist živ. Prema predaji ukorijenjenoj u kršćanskoj vjeri, uskrsli se ukazao i Mariji, svojoj majci. Kapela ukazanja potječe iz srednjega vijeka, a u njoj se nalazi stup bičevanja, te kor manje braće koji obitavaju ovdje u samostanu. Svakoga dana Franjevci, a slijede ih hodočasnici, predvode procesiju koja prolazi mjestima obilježenim vazmenim tajstvom Kristove muke, smrti i uskrsnuća. Vaše hodočašće mora vas ostaviti više pred pitanjima nego s odgovorima. Hodočasnik, vraćajući se kući, mora biti obogaćen pitanjima i željom da pozna još više, da produbi svoju vjeru, te traži najprije jedinu istinu Krista. Ja sam uskrsnuće i život. Tko u mene vjeruje, a koji umre, živjet će. I tko god živi i vjeruje u mene, neće umrijeti nikada. Vjeruješ li ovo? Toga istog dana dvojica od njih
putovala su u selo koje se zove Emaus, udaljeno od Jeruzalema 60 stadija. Razgovarahu međusobno o svemu što se dogodilo. Tri su mjesta tijekom povijesti bila označena kao Emaus iz Evanđelja. Počevši od 3. stoljeća, crkva je susret dvojice učenika s uskrslim Kristom smjestila u grad Nikopolis. Drevni Emaus spomenut u biblijskom izveštaju o Makabejcima, gdje se nalaze ostaci križarske bazilike, koja je naslijedila jednu još veću iz bizantskog doba. Ipak, unatoč podudaranju imena, razdaljina od Jeruzalema ne odgovara, nego je mnogo veća od one opisane u Lukinu tekstu. Novo mjesto, Kirjat Jearim, danas Abu Goš, izabrano je u križarsko doba upravo na temelju točne udaljenosti od svetoga grada. No nije se ukorijenilo u vjeri naroda, niti ga je crkva službeno priznala. Od 14. stoljeća do danas, zbog smještaja na jednom od puteva koji su se uspinjali prema Jeruzalemu, te zbog snažnih mjesnih tradicija, sve se više kao Emaus potvrđivalo selo El Kubejbe, čije ime vjerojatno dolazi od kupola neke križarske građevine koja se iz daljine mogla nazrijeti. Dvojica učenika vraćaju se iz Jeruzalema živo raspravljajući o onome što se dogodilo posljednjih dana. Putem susreću uskrsloga Isusa, no ne prepoznaju ga. Isus ih upita, što to putem pretresate među sobom? Oni se snuždeni zaustave, te mu jedan od njih, imenom Kleofa, odgovori. Zar si ti jedini stranac u Jeruzalemu, te ne znaš što se u njemu dogodilo ovih dana? A on će, što to? Odgovore mu. Pa ono s Isusom Nazarečaninom, koji bijaše prorok, silan na dijelu i na riječi pred Bogom i svim narodom, kako su ga glavari svećenički i vijećnici naši predali da bude osuđen na smrt, te ga razapeli. Dvojica su učenika na sve načine nastojala razumjeti, ali bez uspjeha, zašto je Isus bio osuđen na smrt i razapet, i to baš on kojega su držali prorokom i očekivanim osloboditeljem Izraela. Mogli su se s pravom osjetiti iznevjerenima i razočaranima u potrazi za nekim tko će im to objasniti i rasvijetliti im. Njihova je želja uslišana. Počinje dijalog u kojemu neznanac tumači učenicima da su Kristova patnja i smrt dio Božjega nauma navještenoga u pismima. Uto se približe selu kamo su išli, a on kao da htjede dalje. No oni navaljivahu, ostani s nama jer zamalo će večer i dan je na izmaku. Učenici isprva nisu prepoznali Isusa, jer kako kaže Luka, to bijaše onemogućeno njihovim očima. Neka nutarnja sila činila ih je nesposobnima da vide. Za njih je on bio mrtav. Zapravo je križ bio pravi uzrok toga sljepila. No Isusovo tumačenje Biblije započelo je lagani proces njihova izlječenja. U njihovim je srcima ponovno usplamtio ugašeni oganj i to upravo zahvaljujući neznancu. Stoga su htjeli da ostane s njima. Ono što se dogodilo kasnije, za večerom, upotpunilo je objavljenje. Dok bijaše s njima za stolom, uze kruh, izreče blagoslov, razlomi te im davaše. U to im se otvore oči, te ga prepoznaše, a on im iščezne s očiju. Tada rekoše jedan drugome, nije li gorjelo srce u nama dok nam je putem govorio
dok nam je otkrivao pisma. Za vrijeme obroka Isus je načinio iste geste što ih je toliko puta izveo u svome životu. Uzeo je kruh, izgovorio blagoslov nad njim, razlomio i razdijelio među prisutne. Upravo tada, kaže Luka, otvoriše se njihove oči. Otvaranje očiju, odnosno puno razumijevanje o tajstva Isusovog, omogućilo je učenicima da ga vide, ili još bolje, da ga prepoznaju, što je više od običnog gledanja. To je značenje i nestanka uskrsloga. On postaje nevidljiv, ali od tada nadalje bit će uvijek prisutan u tolikim Emausima širom svijeta. Baš u Euharistiji svatko tko ima otvorene oči može doživjeti prisutnost Krista, umrloga, uskrsloga i živoga do vijeka. Godine 1355. stigli su Elkubejbe Franjevci, koji su prihvatili i dali zamah predaji o evanđelskom Emausu. 5 stoljeća kasnije, ovo je mjesto kupila markiza Paulina de Nicolai i darovala ga kustodiji Svete zemlje. Prva iskapanja s kraja 19. stoljeća iznijela su na svjetlo dana ostatke križarske crkve, koja je uključivala prethodnu građevinu nazvanu Kleofina kuća, prema imenu jednog od dvojice učenika iz Emausa. Usto otkriveni su i ostaci srednjovjekovnog sela s kućama i trgovinama uz cestu. 1902. podignuta je nova crkva na tom mjestu u neoromaničkom slogu, dijelo fra Vendelina Hinterkoisera, te je uključivala sve prijašnje ostatke. Između 1940. i 1944. za Drugog svjetskog rata, ovdje u samostanu Emausu, bili su internirani svi talijanski Franjevci u Svetoj zemlji. Redovnici su predvođeni patrom Bellarminom Bagatijem osmislili svoj prisilni boravak ovdje provodeći niz iskapanja i istraživanja koja su omogućila rekonstrukciju povijesti toga sela naseljenog od davnine. Luka se nije ograničio na snimanje povijesnog događaja, nego je htio prenijeti ponajprije poruku svojoj zajednici, a potom i budućim Kristovim vjernicima. Evanđelista je svoju pripovijest složio u obliku dvosmjernog puta. U isti se čas digoše i vratiše u Jeruzalem, nađoše okupljenu 11-oricu i one koji bijahu s njima. Evanđelje o Emausu vrlo je aktualno i ne samo za nas kršćane. U priči o dvojici putnika zapravo se odražava povijest čovječanstva i povijest svakoga čovjeka u potrazi za smislom vlastitoga života. Naći će ga doista kad otkrije temelj koji podržava svijet i onoga koji je izvor života, onoga koji je uosobljeni život. Mislim da smo svi mi pomalo hodočasnici u Emaus, ljudi koji se trude shvatiti, umorni i u dvojbama nakon teških dana. I mi imamo slaba srca u kojima ponekad ugasne plam ljubavi i nade. Osjećamo stoga potrebu za nekim tko bi nam pomogao, dao nam ruku, ponovno zapalio naša srca. Taj netko uvijek je prisutan na našem putu i samo strpljivo čeka poziv da postane našim suputnikom. Važno je da ne čeka predugo. أرفع عيني
من عيني يطيعون.